Ali ja nisam firer, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politiku prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laži. Hoće li Pusić i Jerjevec napokon riješiti problem Ljubljanske banke? Vrdoljak zahvalom poslodavcima naljutio sindikate i laburiste. Okršaj na Filozofskom, Reisman i Štulhofer o spolnom odgoju. Dobro vam večer, moje ime je Ante Ljubičić, a vi slušate Soundset danas. Ko će koga nego svoj svoga. Susjedi Slovenci nam postavljaju nogu u silnim nastojanjima da uplovimo u mirnu luku Europske unije. Znaju oni kako hendlati Hrvate, a večeras će se u četiri oka hendlati ino ministri Vesna Pusić i Karla Erjavec. Teme sastanka u Briselu su kompromis oko Ljubljanske banke i proces ratifikacije hrvatskog pristupnog ugovora. Šuška se već danima kako je dogovor na pomolu. Sam Erjavec je ocijenio kako bi 8. ožujka Dežela mogla ratificirati hrvatski predpristupni ugovor. Hvala ti, sine moj. Niko jebe mu majku, ne zna meni reći tako nešto lijepo kao ti. Istovremeno, Slovenci traže da im Lijepa naša oprosti dug od 280 milijuna eura, a vezan uz Ljubljansku banku. Oko kompromisa prošli tjedan je progovorila Pusić, a Erjavec je prekjučer o upornosti. Hrvatska je spremna povući autorizaciju, odnosno punomoći bankama za slučajeve pred sudom, ako uspijemo dogovoriti sa slovenskom stranom alternativno rješenje. Za nas će rješenje biti blizu ako se maknu tužbe protiv Ljubljanske banke na hrvatskim sudovima. Sloveniji za vrat pušu Amerikanci i Irci koji ih požuruju na ratifikaciju, a da je vrijeme ključan faktor smatra i bivša premijerka Jadranka Kosor koja ima svoje strane. Postoji mogućnost da netko, dakle ovlašteni predlagatelji u Republici Sloveniji pokrenu postupak za referendum. I onda počinju teći drugačiji rokovi. Toga je mene strah među ostalim. Da ta cijela procedura zapravo razbije taj vremenski tjesnac. No dogodi li se kojim slučajem referendum, to bi priču odužilo za mjesec dana, smatra SDP-ov Daniel Mondekar. Po onome što nas uvjeravaju slovenski parlamentarci, a što je vidljivo u slovenskom javnom mijenju, da sutra stavimo na referendum hrvatski ulazak u Europsku uniju, koje Slovenaca naši susjedi bi izglasali bez problema hrvatski ulazak. Osim strahova ima Jadranka Kosor i prijedlog. Rješavanje problema treba dići na razinu vlada, dakle na najvišu razinu, razinu vlada, odnosno dva premijera. Oni moraju naći političko rješenje. Note s briselskih hodnika pak sviraju u hrvatskom ritmu jer je posljednjim izjavama Štefana Fila i Hanesa Svobode Slovencima poslana poruka kako se Hrvatska očekuje Uniji 1. srpnja. A kakve note će odsvirati Erjavec i Pusić doznaćemo nakon 22 sata. Soundset danas. Dodvoravanje ministra gospodarstva Vrdoljaka poslodavcima izazvalo je žestoke reakcije sindikata, ali i hrvatskih laburista. Što je točno Vrdoljak rekao da je naljutio radničke tribune? Zahvalnost što hranite svoje djelatnike, što nisu socijalni slučaj. Vi ste oni, posebno mali i srednji, koji u stvari najveće domoljublje pokazujete. I ovo je bilo dovoljno da se izazove bijes sindikata i laburista. Predsjednik SSSH Novosel zatražio je ispriku. Imamo 360 tisuća ljudi nezaposlenih na Zavodu zapošljavanja, preko 84% njih je izgubilo posao upravo od takovih domoljubnih poslodavaca, dakle u sektoru u sektoru trgovine, u sektoru građevine, metaloprerađivačke industrije. Dakle, reći ovakvu rečenicu je doista uvredljivo i ispod svake razine. Vrijeme je da naši ministri razmisle je li kapital taj koji stvara novu vrijednost ili je to rad. Kapital bez rada stvara samo kamate na dug u banci, zaključio je sindikalni čelnik. Zastupnici laburista Vuljanić i Vukušić također jutros nisu štedjeli riječi u napadu na Vrdoljaka. Da takav način, takav odnos prema radnicima je jedna od zapravo najskandaloznijih izjava koja se čula u 22 godine. I ako ministar misli da poslodavci trebaju hraniti svoje radnike, to znači da poslodavci trebaju otvoriti kuhinje javne u poduzećima, hraniti svoje radnike. Što znači to što je ministar ovako sramotno rekao? A evo kako prozvani Vrdoljak odgovara na optužbe. Naravno da je krivo protumačena izjava. I kako sam se zahvalio ljudima koji vode tvrtke, koji daju ljudima posla, tako ću
bez imalo stida, niti bez imalo želje za dodvoravanjem, nego istinu reći, zahvaliti ljudima koji danas rade, za plaće koje vjerojatno nisu dostatne, posebno onima koji rade, rade a ne dobijaju plaću, i reći da svatko od nas se ne treba ljutiti ako čuje da neko nekome drugom rekao hvala. Soundset danas. Kontroverzna publicistkinja Judith Reisman nastavlja svoje gostovanje u Zagrebu. Za otprilike sat vremena ukrstit će argumente s jednim od autora spolnog odgoja u školama i poznatim seksologom Aleksandrom Štulhoferom. Ovu tribinu na Zagrebačkom filozofskom fakultetu najavljuje se kao da je riječ o boksačkom meču Tyson Holyfield, a ne raspravi u kojoj bi prevagu trebali donijeti argumenti. S lijeve strane ringa bit će Aleksandar Štulhofer, a s desne Judith Reisman. Tema, spolni odgoj i utjecaj jednog od najpoznatijih seksologa u povijesti Kinsija. Štulhofer je inače bivši student Kinsijeva instituta, a Reisman tvrdi kako je riječ o psihopatu i pedofilu. Štulhofer je to već ranije komentirao kao gost emisije Nedjeljom u 2. Kinsija je kontroverzna osoba za jednu osobu, za jednu ženu, jednu Amerikanku, koja zadnjih 30 godina tuže Kinsija da je bio pedofil. Zašto? Zato je Kinsija od jednog čovjeka koji je doista zlostavljao djecu, pred smrt uzeo njegove, ovaj mu je ponudio svoje dnevnike u kojima je zapisivao observacije. Kinsija je to iskoristio 48. u jedno drugo vrijeme, da bi opisao neke seksualne reakcije djece, kao što je opisivao seksualne reakcije odraslih. Dok Reisman o zagovornicima liberalnog seksualnog odgoja i Kinsiju ističe. Odbijaju otvoriti vrata bilo kakvim informacijama o doktoru Alfredu Kinsiju i njegovom učenju stotina, ako ne i puno više djece, a to im je osnova za edukaciju o seksualnom odgoju. Soundset danas. Ustavni sud ima novu zanimaciju, registar branitelja. Iznimno zabrinut za borce koji bi na granici mogli imati problema, HDZ je podnio zahtjev za ocjenom ustavnosti. Registar branitelja ne prestaje uzburkivati političke vode. Zahtjev je potpisala trećina saborskih zastupnika, među kojima i bivši ministar branitelja Tomislav Ivić. Ispričao je kako su njihovi argumenti dovoljno jaki, te da im se bivši vojnici neprestano javljaju. Sa tezama da će im biti znatno ograničeno putovanje izvan Republike Hrvatske, da se dovodi u pitanje njihova sigurnost, posebice branitelja koji žive izvan Republike Hrvatske. A ima ih, ističe Ivić, i u Bosni i u Srbiji. Možete misliti što znači objava podataka o njihovom ratnom putu za sve one koji žive izvan Republike Hrvatske. Do mikrofona je došetala i Jadranka Kosor. Prisjetila se svoje hrabrosti i početaka priče o registru branitelja. Tada smo naravno tražili i višestruko očitovanje Agencije za zaštitu osobnih podataka. Sa pitanjem može li se registar objaviti kao cijeli jedan popis. Uvijek je odgovor bio ne, zato što je i ime i prezime osobni podatak koji je po zakonu i po ustavu zaštićen. Istovremeno na katu niže svjedočili smo početku jednog divnog prijateljstva. Don Ivan Grubišić podržao je Vladimira Ferdelija u utrci za zagrebačkog gradonačelnika. To je taj treći put prema relativizaciji političkih stranaka i put prema neposrednoj demokraciji, da narod bira iz svoje sredine preko nezavisnih kandidata svoje ljude za izvršnu vlast, i mi taj treći put želimo poduprijeti. Ferdelj je Grubišića nazvao najetičnijom osobom u Hrvatskoj, te poručio kako biračima treba alternativa. Jer je privid bipolarne scene, dakle crvenih i crnih, potrošen i odveo nas je do točke na kojoj smo danas, a koja sasvim sigurno nije ona na kojoj bismo htjeli ostati. Soundset danas. Šestero djelatnika Slavonsko-brodskog centra za socijalnu skrb dobilo je upozorenje i prijeti im otkaz zbog propusta u radu utvrđenih inspekcijskim nalazima. Svi zaposlenici, njih šest, dakle, dobili su mogućnost u 8 dana očitovanja na sve one propuste koje je ministarstvo u svom inspekcijskom nalazu utvrdilo. Ravnateljica Nikšić, koja je na dužnost stupila prije 3 mjeseca, tvrdi kako većina stručnih djelatnika savjesno i odgovorno obavlja svoj posao. No nakon slučaja zanemarivanja i smrti 3-mjesečne bebe krajem protekle godine, inspekcijskim nadzorom ministarstva utvrđeni su propusti u 2 slučaja. Mislim da smo svi spremni snositi posljedice. Naime, u oba spomenuta slučaja odgovornošću djelatnika bave se policija i DORH, koji su obavili i ispitivanje 6 djelatnika, kao i same ravnateljice. Soundset danas. Vrijeme.
Večeras se ponegdje na kopnu može očekivati malo kiše, ujutro mjestimice magla, danju sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Najviše temperature od 7 do 12, na Jadranu između 10 i 15 stupnjeva. Sunset danas. Emisiju realizirao Alen Završki, novinari Željka Šaponja, Ana Marija Hrvojić, Marija Čolak i Aleksandra Primorac. Sound se danas uredio Ante Ljubičić. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.